U ovom izdanju dokumentarnog serijala Blago nasljeđa vodimo vas u franjevački samostan Tolisa, smješten na desnoj obali Save u blizini Orašja. Franjevački samostan Tolisa potječe iz druge polovine 19. stoljeća. Franjevci su, međutim, u tom dijelu Bosne nazočni već od srednjeg vijeka i tamo su imali više samostana od kojih je većina stradala tokom 15. stoljeća s dolaskom osmanske vladavine na ove prostore. U prvoj polovini 19. stoljeća značenje Tolise kao crkvenog i kulturnog središta sve više dobija na značaju, a 1823. godine Fra Ilija Starčević je ovdje osnovao i pučku školu, i to prvu takvu u Bosni i Hercegovini. Time je školski rad direktno uključen u dušobrižništvo. Prvi župni stan bio je skromnih dimenzija i u njemu se nalazila kapela. Početkom 20. godina 19. stoljeća podignuta je udobnija i prostranija kuća te drvena kapelica koja je nešto kasnije proširena, a za nju je nabavljen i gospin kip. Sredinom 19. stoljeća Franjevci su u tom dijelu Bosne odlučili podignuti samostan. Prvo su to htjeli učiniti u Zoviku, onda su ipak izabrali Tolisu. Uz župnu kuću izgrađenu u periodu 1855. i 1856. godine, 1862. su položeni temelji novog samostana. Tako je već 1869. godine u Tolisi proglašena rezidencija, dok je samostan službeno uspostavljen 12. januara 1876. godine. Ovdje saznajemo i kako je zapravo zgrada samostana podignuta 1923. godine, a 1986. započeta je gradnja novog samostana, što je potrajalo nekoliko godina. Stara samostanska zgrada je potom iskorištena za knjižnicu, muzej te kao prostor za držanje vjeronauka. Umjetničko i kulturno nasljeđe Franjevaca koji su djelovali u župi i u samostanu u Tolisi veliko je i vrijedno. Samostan je značajan kompleks spomeničke baštine s dijelima umjetničke vrijednosti. Snagom požrtvovane predanosti vjeri i svješću o vrijednosti kulturne baštine, Franjevci ovog područja ostavili su neizbrisivi trag. Život i djelovanje prethodnih franjevačkih pokoljenja, kao i današnjih, najbolje je vidljivo iz dokumenata i povijesnih ostataka. Župa Tolisa nam upravo pokazuje sliku života utemeljenu na zdravim osnovama čvrste vjere i ustrajavanju ostanka na svojim ognjištima. Sadašnje generacije to potvrđuju svojom vjerničkom praksom i željom da kulturu i tradicijski običaji trajno postoje i čuvaju se na primjeren način. U 18. stoljeću već u ovom krajevima se dolaze Franjevci iz Kraljeve Sutjeste gdje osnivaju nove župe, tako Garevac koji je ovdje preteča župi Tolisi. 1796. godine osnova je kustodija, odnosno uprava, samostalna kapelanija Tolisa. 1802. osnovana je župa Tolisa koja je obuhvaćala veliki prostor ovaj uz rijeku Savu. 1863. nakon gradi se, počinje gradnja treće crkve i samostanske crkve ovdje na Raščici, ovaj lokalitet gdje se mi trenutno nalazimo u župi, se naziva Raščica. Iz dva razloga, različiti su tumačenjem. Prvo tumačenje zato što je na raskrižju svih sela ovdje, a drugo tumačenje da su ovo područje bilo poznati hrastovi, pa od toga da izvedenca. Mi se nalazimo na toj lokaciji Raščice gdje je fra Martin Nedić dobiva ferman od sultana da može napraviti crkvu 1863. Prije toga već fratri novu lokaciju prilaze 1854. gdje su napravili drugi samostan u ovom kraju. I onda kreće uspon, možemo reći, župe i samostana Tolisa ili samostana, kako mi ovdje kažemo, na Raščici, a našu crkvu u Tolisi mi nazivamo i Posavskom katedralom. Moći ćete to vidjeti kroz neko vrijeme. Tako da bogato povijesno kulturnu baštinu koju posjeduje Franjevački samostan u Tolisi je nemjerljivo za sjevernu Bosnu, ono sjeveroistočnu Bosnu ovdje gdje se mi trenutno nalazimo, uz Plehanski samostan koji je isto bogat povijesno. Mi samostan i župa Tolisa, kada uzmemo prva pučka škola koju fratri pokreću u Bosni i Hercegovini, preteča današnjeg modernog školstva 1823. Fra Ilija Starčević, fra Martin Nedić kojeg sam već spomenuo, poznati lirik Bosne
koji je uradio najviše za ovu našu gradnju crkve, njegovo veliko prijateljstvo sa biskupom Strossmayerom je pridonio tome razvitku ovog centra kao duhovnosti. Pa uzmeo Jurija Jelenića koji je neizmjerni pisac i spisatelj svoga vremena gdje naš arhiv samostanski posjeduje sve njihove originalne zapise i spise. U ovoj priči o Tolisi zanimljivo je istaknuti kako je ovdašnja crkva obnovljena 1911. godine i to prema nacrtu Josipa Vancaša. On je u crkvi dao sve porušiti osim vanjskih zidova. Tako su uklonjeni i postojeći stubovi, a na mjesto njih postavljeni su novi. Kroz svojih 200 godina postojanja, života i rada župe, samostan posjeduje pismenu ostavštinu o crkvenom pjevanju. Kao što je život naizmjenično ispunjen usponima i padovima, tako su ta vremena praćena veselim, skladnijim ili nešto siromašnijim pjevanjem. Pjevanje je blago, široko, polagano, poput rijeke Save koja lagano teče i razlijeva se Posavinom. Sve navedeno potvrđuje kako je od službenog osnivanja župe Tolisa posebna važnost posvećena crkvenom pučkom pjevanju, a Franjevci su vodili računa da uz najstarije orgulje u provinciji Bosni Srebrenoj imaju i orguljaša i crkveni zbor. Crkvi Franjevačkog samostana i župe Tolise, koja je posvećena Nebeskoj Majci Mariji, Velikoj Gospi, 15.8. kada slavimo patron naše župe i samostana. Već sam spomenuo da 1863. Martin Nedić pokreće gradnju naše crkve. 71. godine već slavi se prva sveta misa u ovoj velebnoj Posavskoj katedrali. Samo to je gradnja crkve, kada uzmemo u našim kronikama samostana, stoji da je utrošeno 999.853 opeke, gdje se nalazi danas dankom u našim zidovima. 911. velikoj obnovi urađen je svod i novi stupovi, krov same crkve, gdje smo dobili vitke stupove. Kada vidim koliko su oni velike, onda možemo zamisliti koliko su stari stupovi bili moćni, jaki, veliki. Od tada je urađen i armirani beton iz 911. bi kažu najstariji armirani beton u ovome kraju, ali je pokazao svoju moć i snagu i danas danko kada je prošle godine 19.7. u velikom nevremenu doživjela naša crkva neka veća oštećenja padom dvije kupole tornjeva. Jedan toranj je probio krov, ali nije uspio probiti naš ovaj beton, tako da se zaustavio u samoj stropu naše crkve. Možemo vidjeti da je crkva je duga 50 metara, široka 24 metra. Tornjevi su bili do pada ovih kupola na 48 metara, sada je negdje na 40 metara visine. Sama unutrašnjost crkve oslikana je freskama Tirolska škola 1930. gdje nalazi se 49 medaljona različitih svetaca, posebno u prvom redu su Franjevački sveci, zatim sve sveci koji su vezani uz našu župu i samostan. Također u crkvi od umjetničkih djela najvrijednije djelo koje posjedujemo u samoj crkvi je prirodno raspelo u prirodnoj veličini Isusa Krista koje je uradio hrvatski slavni kipar Ivan Rendić iz 1880. koji je jako obljubljen u našem kraju, duhovno moć ima, gdje nažalost ljudi svakodnevno kleče pred tim raspelom. Također 2002. godine župa je slavila 200 godina postojanja, tada je za tu prigodu je urađeno 24 vitraja u našoj crkvi, rad akademskog slikara Vlatka Blažanovića. Posebno samim tim ljepote ovih
vitraja jest u tome što je to prvih pet vitraja napravljeno u Zagrebu, u Livonci, u Staklari, a onda ostali su rađene ovdje kod nas, u našoj župi. Gospodin Pero Oršolić je, tada se Vlatko ga obučio i druge suradnike, pokrenuo je posao pečenja vitraja koji danas Dankom se bavi tim samim poslom. U centralnom lađi nalazi se Gospin oltar na nebeskoj našoj majci Mariji posvećen, gdje nalazi se sa kipovima, šest kipova koji simboliziraju šest sela naših župa. Također, vrlo važno je reći za našu župu i samostan da fratri žive s narodom, ali da još više narod živi s fratrom i za svoju crkvu. Kroz celu tu povijest, ako uzmem 1863. u tih 8 godina, najveći dio financijskih sredstava i rada dali su svoji ljudi ovoga kraja gradeći ovu crkvu. Danas Dankom to se oslikava u sve ono što radimo u crkvi danas, obnove, sve koje činimo, iako uz dozvolu, pošto je crkva nacionalni spomenik kulture, uz dozvolu od Zavoda za nacionalne spomenike radimo različite renovacije, rekonstrukcije u crkvi, tako smo ovaj veliki centralni oltar u 4 godine smo ga uspjeli završiti. Košta je preko 300.000 maraka, a sve jedna marka je dar naših vjernika za crkvu. Znači, ono sve što čini zajednicu pravom župom jest da vjernici služe i sudjeluju u tom životu, kako materijalno, tako i duhovno. Prvi gvardijan Toliškog samostana, fra Filip Oršolić, saznao je da su od porušene crkve u Osijeku ostale orgulje i dva oltara. Orgulje su potom otkupljene, a Heferer, graditelj orgulja iz Zagreba, poslao je svoje radnike u Tolisu 1896. koji su orgulje popravili i obojili ih pozlatom, pa su i dvoredne klavijature s crno-bijelim tipkama dobile novi sjaj. Te iste godine orgulje su blagoslovljene na Malu Gospu i tada se i čuo njihov zvuk. Prema informacijama iz samostanske hronike, u Tolisi je 21. augusta 1917. godine tokom noći izbio požar u crkvi, a u tom su požaru stradale i orgulje. Popravak orgulja je izvršen nakon 18 godina. Ono možda još što bi bilo zanimljivo za naše gledatelje, vaše gledatelje, je taj život samih fratara, samostana sa narodom. Povijest možemo svagdje pročitati. Sve ono što imamo ovdje u crkvi može se naći na internetim različitim knjigama, ali taj uvijek iznova oduševljava život naših vjernika, naših ljudi i samostana, župe, crkve, zajedništvo to. Kroz more ti neki stvari. Mi imamo samo tri župna zbora ovdje. Imamo stari župni zbor, Mirjam ima zbor, Adoro koji je sastavljen od profesora i đaka srednje škole. Dječki zbor i izvor koji u narodu gdje djeca pjevaju. To je preko 100 pjevača imamo u župi koji redovno sudjeluju, dolaze na probe i čine. A još kada uzmemo to, preko 30 godina u našem samostanu postoji volonterska glazbena škola u navodnicima. Današnji je svaki profesor glazbe na prostoru Županije Posavske prvo što je naučio o glazbi, pjevanju, sviranju i naučio ovdje u samostanu. I što uvijek nagrađujem besplatno. Nije džabe, džabe da nije naučio, nego besplatno. Nisu morali financijski sudjelovati, ali su naučili, kasnije su zavolili glazbu, postali su profesori. Zato i ovi orgulje koje posjedujemo u crkvi iz 1800, apatijska škola preko 220 godina, koje je danas Dankom, i za mise u 9 sati uvijek koračice svira kada ljudi izlaze iz crkve, naša djeca odu osvirati neku skladbu, nešto, jednostavno predstavljaju taj kulturnu baštinu Toliškog čovjeka gdje uči i zavolio je glazbu. Muzej Franjevačkog samostana Tolisa čuva brojne nalaze koji govore o životu ljudi na području Posavine, od neolitika preko rimskog razdoblja i srednjeg vijeka, pa sve do suvremenog doba. Ovdje se čuva brojno kulturno i umjetničko blago Posavine. Graditeljski kompleks u kojem se nalazi muzej sastoji se od crkve, starog samostana u kojem je smješten muzej i novog samostana u kojem žive i rade Franjevci Bosne Srebrene. Crkva i stari samostan su upisani na listu nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine, što svjedoči o njihovoj važnosti za kulturu i povijest ne samo Posavine, nego i cijele države Bosne i Hercegovine. Muzej Franjevačkog samostana Tolisa, Vrata Bosne je utemeljen 2021. godine.
ali je svečano otvoren tek 2022. godine i od tada je redovno otvoren za posjetitelje, znači od 8 sati do 4 sata iza podne, ali sam muzej, odnosno predmeti koji su izloženi u muzeju, su čuvani ovdje godinama i godinama, znači fratri su još od ustanovljenja župe 1802. godine počeli prikupljati i materijalna sredstva i umjetnička djela, knjige, tako da je muzej zajedno s knjižnicom jako bogat i treba spomenuti da je ova zgrada u kojoj se muzej nalazi nacionalni spomenik, tako da i predmeti koji se nalaze u njemu su na popisu nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. U ovom muzeju sačuvani su različiti eksponati koji datiraju još iz mlađeg kamenog doba. Oruđe i oružje koje se koristilo u to vrijeme, kao izložbene predmete iz svih povijesnih razdoblja koji svjedoče o civilizaciji i životu na ovim prostorima. Franjevački samostan i Tolisa kao mjesto u kojem žive Hrvati, stoljećima je upravo kulturna, identitetska, snažna memorija hrvatskog naroda ovog kraja, kao i mnogi franjevački samostani u Bosni i Hercegovini. Ove godine su nam baš bili stručnjaci iz Beča koji su uzeli uzorke, pa će nam proanalizirati te predmete. Tu je također jako vrijedna numizmatička zbirka, ujedno i najstarija zbirka našeg muzeja. Utemeljena je 1882. godine, odnosno imamo inventarne knjige od 1882. godine. Zatim tu je povijesna zbirka, odnosno zbirka oružja, dosta manja zbirka, ali koja je bila 1896. godine na velikoj milenijskoj izložbi u Budimpešti. Zatim zbirka, etnološka zbirka, sakralna zbirka te prirodoslovna zbirka. Također manji broj kosti, odnosno imamo glavu mamuta i još neke kosti koje pripadaju životinjama iz prapovijesnog razdoblja. Pa prošle godine vodimo evidenciju, znači od prošle godine, i negdje preko 2000 ljudi je prošlo kroz ovaj muzej. Posjetitelji su bili iz različitih zemalja. Recimo, zanimljiva je bila jedna posjetiteljica iz Meksika, zatim iz Australije, iz Amerike, a naravno i ove evropske zemlje iz okruženja. Naravno, najviše je bilo domaćih posjetitelja i iz Republike Hrvatske. Znači, što se tiče predmeta, možda je zanimljivo spomenuti ovdje jako zanimljive pocalice, odjevni predmet za udane žene. Znači, samo su udane djevojke, žene mogle i dan danas mogu staviti tu pocalicu na glavu. A osim toga, recimo u zbirci oružja je dosta zanimljiv buzdovan Hadžiloje, poznatog jednog Sarajlije koji je hodao Bosnom i Hercegovinom za vrijeme okupacije od strane Austro-Ugarske i taj buzdovan je on izgubio negdje kod Brčkog i prije 100 godina došao tu kod nas u muzej, odnosno do Fratara, oni su to sačuvali. Recimo, jako su značajne fibule. Doktor Busulađić iz Sarajeva je obradio jedno 100 naših fibula. Zanimljivo je da sve ovdje što se nalazi u muzeju je plod slučajnih nalaza. Znači, nije bilo ovdje nikakvih stručnih iskapanja, nego su to ljudi obrađujući zemlju pronašli bi to u zemlji, donosili su fratrima ovdje na čuvanje i evo kad se ukazala prilika, fratri su to uz pomoć stručnjaka pregledali i izložili i evo danas se nalazi tu u muzeju. Inače, kažem, fibule, možda u Bosni i Hercegovini najveći broj fibula se nalazi baš u našem muzeju. Zanimljivo su ovdje, recimo, narodne nošnje prikazane su baš ova ovdje u bijelom. Žena u bijelom je u stvari žena u žalosti. Bijela boja je sve tamo negdje do kraja 70. godina bila znak žalosti. Danas je to crna boja. Prije bila bijela boja i, recimo, zanimljivo je ova marama koju ona nosi na glavi. Ona također potvrđuje da ona u žalosti. Što je ta marama više pod bradom, to znači da je u većoj žalosti. A također je jako lijepa i svečana narodna nošnja djevojke za udaju, koja je pokrivena zlatom i dan danas ovdje ljudi prodaju zemlju, pretvaraju u dukate i onda kada se djevojka udaje, to poklanjaju njoj u miraz, u amanet, pa onda ona od toga pravi nisku i okiti se oko vrata, znači te dukate postavi. U samostanu se, izuzev muzeja, nalaze još i arhiv i knjižnica s više od 30.000 knjiga iz različitih područja, od kojih najstarija datira iz 1525. godine.
Dodatnu vrijednost knjižnici daje i namještaj izrađen od vrlo rijetkog i vrijednog hrasta, abonosa, starog nekoliko hiljada godina. Knjižnica je dostupna za sve zainteresirane čitatelje, koji će uz srdačnu pomoć fratara vrlo lako i brzo doći do željenog naslova. Fratri su uvijek bili vjerni čuvari povijesne i kulturne baštine i tradicije ovog područja. Trenutno se nalazim u knjižnici koja broji negdje oko 10.700 knjiga. Prošle godine smo, zahvaljujući Federalnom ministarstvu kulture i sporta, uspjeli dobiti neka sredstva, pa smo angažirali 12 studenata koji su onda radili na preslagivanju knjiga, popisu knjiga, tako da znamo da ovdje točno imamo 10.700 knjiga. Najstarija knjiga koju knjižnica posjeduje jest iz 1525. godine. A značajno je da u našoj knjižnici također, možda jedini u Bosni i Hercegovini, imamo trojezični rječnik, arapsko-tursko-perzijski s latinskim tumačenjima, 4 toma. I ponavljam, jedini u Bosni i Hercegovini imamo sva 4 dijela tog rječnika. A uz to također jako puno različitih knjiga, različitog sadržaja i na različitim jezicima. Jest da je ovo Franjevački samostan, Franjevačka knjižnica, ali u ovoj knjižnici se ne mogu naći samo knjige koje se tiču teologije, nego i povijesti, medicine i drugih znanosti, tako da oni koji dođu ovdje tražiti mogu naći jako puno i rječnika, enciklopedija i, kažem, različitih knjiga, različitih znanstvenih područja. Građani sad trenutno dolaze ovdje ne da bi podizali knjige i čitali, nego čisto da obiđu zajedno s muzejem, obiđu znači i knjižnicu, jer do sad nismo bili u mogućnosti izdavati knjige. Sad za sad, rekao sam, uspjeli smo popisati ovih 10.700 knjiga, ali mi računamo da imamo negdje preko 40.000 knjiga i u novom samostanu i u ovom starom samostanu, s tim da te knjige novijeg datuma nisu još popisane, tako da trenutno ne možemo izdavati ono kao što to rade velike knjižnice, nego ako netko dođe pa traži za maturalni rad ili za neki znanstveno istraživanje, možemo pronaći i posuditi, ali, kažem, nismo u mogućnosti sada naveliko izdavati te knjige, jer nisu još popisane, nisu još sređene. Sređeno je samo ovo ovdje što vidite u ovom dijelu knjižnice. Također dobili smo neka sredstva, pa smo uspjeli nabaviti veliki kopirni aparat i najčešće u onim danima kada nemamo posjetitelja, onda imamo tu jednog vanjskog suradnika koji stare knjige, stare dokumente kopira ili skenira, na taj način digitaliziramo i nadamo se sačuvati od propadanja, tako da stručnjaci kada dođu, znanstvenici, kada tražite dokumente ili knjige za istraživanje, onda im dajemo digitalnu formu, a ne fizičku knjigu da bi sačuvali od štetnog utjecaja i atmosfere i dodira ruku itd. Ukoliko to do sada niste učinili, mi vam preporučujemo da posjetite Franjevački samostan i Muzej Tolisa i otkrijete vrijednosti koje na poseban način doprinose i svjedoče historiji života na ovim prostorima.